U sklopu projekta Biciklijada Mali Pariz Klakar danas su nastavljene aktivnosti. Radi se o zanimljivom podprojektu naziva Culture de Brod, koji je udruga Lima kao organizator usmjerila ka roditeljima i njihovoj djeci. Po drugi put već organiziramo Culture de Brod za mlade i djecu. Prvi put smo organizirali za djecu do 12 godina, sad smo pomakli u biti dobnu granicu. Interesantno je i njihovim roditeljima, tako da ljudi mogu voziti djecu na svojim biciklima. I u biti to je kulturni obilazak Broda na biciklima uz turističkog vodiča. Znači obilazak kulturne baštine grada Slavonskog Broda. Kulturni krug biciklom po Slavonskom Brodu mnogima se svidio kao ideja, stoga nisu posustali niti pred prohladnim vremenom. Sudionici su nagrađeni zahvaljujući pokroviteljima, a ova udruga nedavno je pokrenula još jedan zanimljiv projekt naziva Bicikademija. Svi ljubitelji rekreativne vožnje, biciklom i cikloturisti pozvani su da se registriraju na istoimenoj službenoj stranici te biciklom upoznaju Slavoniju i usput polažu ispite.